Ismar Krđalić je rođen 7. maja 1992. u Doboju, ratnim vihorom odsječen od Tešnja, u koji crnim putevima kao petomjesečna beba stiže u oktobru. Odrastanje bez oca, uz samohranu majku i tešku bolest, pretočio je u roman poseban od prvog udisaja, prepun emocija. Prije svega riječ je o jednom istinitom štivu koji odslikava način kako je jedan mladić koji je imao posebne potrebe u odnosu na druge u životu, borio se, kako je savladavao barijere. Autor ističe kako roman nije pisao zbog sebe. Ovu priču počinjem pisati sa namjerom da obratite pažnju na osobe poput mene. Drugi je naziv Ismarove ispovijesti. Ovim dijelom želim da skrenem pažnju prvenstveno na osobe s posebnim potrebama, da su uprkos svojoj različitosti jednaki kao i ostali ljudi. Uz nadljudske napore Ismar Krđalić je ovo i dokazao. U 4. godini je naučio puzati, ali nije posustao. A onda upornošću, radom, trudom, završio osnovnu školu, završio gimnaziju, završio svim peticama, govori 5 svjetskih jezika, uradio svoj diplomski rad na francuskom jeziku, zabavlja se, zgodan je, mlad je. Podrška sugrađana Ismaru je, kaže, dala novu snagu. Planira se upisati na fakultet, te i na taj način poručiti da, kako voli reći, o knjizi ne treba suditi po koricama.